Bok ljudi, kako ste? Jesi li dobro, jesi li ok? Sve je u redu. Pogledaj ovo, taj dresu. To je jako lijepa dresa. Da, kupio sam u Arena Center u Zagreb. Iz Vibanji. Mislim da je iz Vibanji. Da, to je jako lijepa. Nadam se da izgleda ti novi dres u Rivalskoj za svjetskom prvenstvu u iduće godine će biti savršena kao ova dresu. Kao 2018. Taj dreso je savršena. Taj posebna crno plavi dresu je savršena. Ljudi, danas video nema tema, ok? Ja reći ću malo o sebi na hrvatskom, može? Samo za vježbati, ok? I da, to je to, idemo dalje. Ljudi, kao što sam rekao, moje ime je Rafael, ja živim u Braziliji, glavni grad u Brazilu. Ja imam dvije sestre, da, jedna mala sestra koja ima 16 godina i ima druga sestra 30 godina. Moj otac i moj mama i moj otac, to su mladi. Moj otac ima 52 i moj mama ima 51 godinu. Da, to su mladi. Ja imam mladi brat, to je, ja imam mladi brat, onda imam dvije sestre i mladi brat i jedan brat, da. I ljudi moji Robi, ja imam Robi, mislim da je hobi, da, u Brazilu je Robi. Ja imam mnogo hobi, ja volim čitati knjigu, ja volim šetati u parku, ja volim ići u teretanu, također ja volim razgovarati sa mojim prijateljima, ide u kinu, ide na koncertu. U ovom mjesec ima Linkin Park koncert, će biti savršeno u Brazilija i stadion, da. A također volim uči jezik kao hrvatski. Ja volim također gledati Hajnelu. Da, jako mi volim. Ja ne samo volim hrvatska nogometna reprezentacija. Ja volim hrvatski klubov. I sve u Hrvatska ja volim. U rukomet, u košarku. Da, i volim Hajnelu. U ovom trenutku imam Dinamo protiv Rijeka, važna utakmica u Maksimiru, to je 0-0 sad. Nadam se da utakmica je biti ok. Da, Dinamo Rijeka. Sutra ima Rajduk protiv Izlavin Belupo, Izlavin Koprivnica, Izlavin Belupo. Da, nadam se da će biti dobra utakmica. I da, također volim voditi moju obitelji na izlet. Ja volim također, jako volim ovo, ići na kinu, u restoranu. Da, ja volim, kako se kaže, pridružim sa mojim obiteljima. To je važno vrijeme za mene. I da. Također volim serija. Moj favorit serije je Breaking Bad. Ne znam. Ako ste već si gledali Breaking Bad, The Sopranos, True Detective, također The Wire. Da, i naravno da hrvatska serija također kao Bitanga i princeza, Naša mala klinika, bijeli srednji bijeli svijet, da, i tako dalje. Novine, sad ja gledati novine seriji. I također je dobro, za mene je dobro, i zbog, ja vidim, pogotovo u Bitanga i princez,
ja vidim mjesto u Zagrebi. Bitanga i Princess, to je bio ste napravili u Zagreb, da. I vidim, to, u ovo mjesto, bio sam u ovo mjesto, to je jako dobro vidjeti ovo. I da, ja volim također moju mačku, ja imam mačku, jedan mačku, također mi volim ovo mačku. Ja volim, naravno, kao svi Brazilaci, ja volim igrati nogomet, ja volim gledati nogomet i naravno da igrati nogometu i također u Brazilu je popularno je, kako se kaže, odbojniki, volejbol. Zaboravio kako se kaže volejbol na hrvatskom jeziku. Mislim da je odbojnik, odbojnik, ne znam kako se kaže. Ali da, ja volim također, Brazil je popularno, Brazil je dobro u volejbol. I da, volim također izvirati instrumenti. Naprimjer, ja izviram bubnjevi, da, i sad ja učim izvira gitara, također, ja volim. U crkvu ja izvira bubnje u crkvu. Također volim ići u crkvu, to je tradicija u Brazilu, kao cijeli katolički zemlju. Ja volim ići u crkvu, ja molim moliti. Da, ja volim moliti svaki dan, ja imam iznažnu povezanost sa Bogom. Da, mislim da. Ok, mislim da ja rekao sam pravu. Da. I da, također volim šetati u parku, ide na kako se kaže, zaboravio kako se kaže, priroda. Da, volim vidjeti priroda, volim ići u farmi, moj otac ima farmi ovdje. Kad sam bio mlad, rastao sam na farmi, da. U taj farmi ima puno psa ima, sad ne znam kako, ali vjerojatno da 15-16 psi, 16 psi. Da. I da, to je jako dobro. Danas video je dobro za mene zbog ja samo razgovarati polako, lagano i kako se kaže, prirodni. Kao što, na primjer, ja volim također razgovarati sa mojim prijateljima u video poruku, u video pozivi. Svaki dan ja pokušati video pozivi sa mojim hrvatskim prijateljima i naravno da pomoći mi ću razgovarati i uči taj jeziki. I da, mislim da moj napredak je dobro, jako sam izreta. Hvala puno na komentarima. Da, jako sam zreta kad hrvatski ljudi komentirati, napišite u moj kanalu. Ja imam prijatelj hrvatska, ali sad ja imam novi prijatelj u ovom kanalu i da, to je dobro. Uskoro sam želim ići u Hrvatskoj opet i da, ja želim posjetiti moji novi prijatelji, novi ljudima i da, jako sam zreta zbog ovo. Hrvatska je jako posebna za mene i da, Hrvatska je, ne znam kako objasniti, Hrvatska je specijalna, posebna i da, to je to. Ok, 10 minuta. Hvala puno na strpljenju. Hvala puno. Da, moj hrvatski nije tako dobro sad, ali siguran sam iz neki par mjeseci će biti dobro. Ja
To je moj najveći cilj sad. Kao što sam rekao, ja sam psiholog, ja sam neuroznanost. Ja imam veliki kanal na YouTube koji ima 400,000 pretplatnika. To je veliki kanal. I da, ali moj veliki san je učim hrvatski jezik i također živim u Hrvatskoj, ako Bog da. Ok? To je to, ljudi, vidimo se i te mais.